7,7% prema dostupnim podacima. Vrlo je važno da razumijemo nekoliko stvari. Prvo, za razliku od godišnje regulirane cijene plina, koja je fiksna od 1. travnja do 31. ožujka, cijena struje pravno nema podlogu da je regulirana na godišnjoj razini. Košta 57 eura. Ako on danas košta skoro 6 eura, dakle danas košta 600, to onda znači da ta struja, ono koja je tržišna, skuplja za Hrvatsku elektroprivredu 10 puta više nego što je bila u planu. Živjet će tu mirnim životom, neće od heroja obrambenog domovinskog rata postati optuženici. Za naš pravni sustav to ne dolazi u obzir. Politički to se neće dogoditi. I to oni znaju. I to je ono što će im danas priopćiti potpredsjednik Vlade i što će reći ministar pravosuđa. Mi ćemo njima pomoći u pravnom tumačenju o čemu se radi, a savjetom ćemo im pomoći da njihovo ponašanje bude takvo da nikad ne dođu u situaciju da su ugroženi. Tu je točka. Kako će se ovo reflektirati na odnose Hrvatske i Srbije? To je drugo pitanje. O tome vodimo isto tako računa, a o tome raspravljamo na svim razinama gdje o tome trebamo raspravljati. Što se tiče tog slučaja, znamo li kako jučer konferenciji za medije, stručno povjerenstvo i zdravstvena inspekcija kazala o tome, osim toga nemam nikakvih drugih saznanja, niti ću to komentirati. Mnogi su nazvali to izvješće skandalozno, jednostrano, nepotpuno. Novinari traže istragu do kraja. Ako ne može završiti, traže DORH. Ja mislim da će nam neovisno o tome što je kazala stručno povjerenstvo i inspekcija zdravstvena, državno odvjetništvo, policija, govor, treba se dobiti u slučaju organa. Kao i ovaj slučaj, dakle, inspekcijske službe ministarstva znanosti i obrazovanja su jedno, da li je tu bilo momenta nečeg drugo, to treba urediti državno odvjetništvo koji je njega usko, kao što je usko, i policija. Neka rade oni ono što oni trebaju. A nisu isti slučajevi, opet se vraća na slučaj Vladimira Matijanića. Na čelo isto.